skok. Opa, lijepo. Jesmo? Ajde. Lijepa zemljica. Opa, lijepo. Bambi. To je Laurica našao Bambija jednog. Ništa, vozi. Uvjeti, ja? Isuse. Uvjeti. Ovo mi je staza onak, spušiti dole i za titre ti malo. E, titre, nogice i tijelo i sve, rak baš jebeno. Ajmo. Ima jaš, mislim jak tebi dio. Donja linija se vozi ovdje, nemojte ići na gornju.
E, sad je tu onaj dnevni boravak. E, ja to ne znam. Đurin zavoj smo sad tu prošli.